dan. Ja sam Lora. Idem u treći razred Češke osnovne škole i Ana Amosa Komenskog. Ja se zovem Elita. Također sam učenica trećeg razreda Češke osnovne škole i Ana Amosa Komenskog. Dolazimo iz Dagovara. Iz učeničke zadruge sedmika raska, što u prevodu znači tratinčica. Naša zadruga je u svoj plan rada uvrstila izradu raznih suvenira koji prezentiraju naš kraj kao i izradu čeških suvenira. U sastavu zadruge rade četiri sekcije. Keramička sekcija, likovna sekcija, oslikavanje svile i fuzija stakla. Zadruga svoje proizvode predstavlja i prodaje na školskim priredbama, raznim manifestacijama i svečanostima u gradu. A uključeni smo i u razne humanitarne akcije. Surađujemo s lokalnom zajednicom i udrugom Zdravice Dagovar. Na prodajnoj izložbi Da kreativa uz prodajni štand redovito održavamo i pokazne radionice. Vlasnili smo mnogih priznanja i diploma za uspješan rad i postignute rezultate na županijskim i državnim smotrama zadruga. Surađujemo sa Savezom Čeha u Republici Hrvatskoj. Češkom besedom Dagovar, saborskim zastupnikom Češku i slovačku manjinu u Republici Hrvatskoj. Izgrađujemo suvenire za njihove potrebe, goste i posjetitelje. Danas ćemo vam predstaviti pergamanu tehniku kojom izgrađujemo slike i čestitke za razne prigode. Ta je umjetnost nastala u Europi prije mnogo stoljeća. Časne sestre koristile su ovu tehniku za stvaranje dijela religijske orijentacije. Sada se ta tehnika oživljava, jer očarava svakoga tko je vidi. Pergamana. To je tehnika rada s pergamentnim papirom, pao s papirom za čiju se obradu koristi utiskivanje i probijanje. Pao s papir je presvučen posebnim voskom, zbog čega ostaje bijeli trag na listu papira, što je dodatni ukras. Papir mora biti deblji, jer tanak ne podnosi snažan pritisak alata. Koristit ćemo bijelu olovku, pao s papir, sliku, embossing olovke. To su olovke koje na vrhovima imaju kuglice različite veličine i škare. Pergamanu tehniku radimo tako da na predložak sa crtežom koji odaberemo fiksiramo list debljeg pao s papira. Kad crtavamo motiv, možemo izravno crtati bijelom olovkom na pao s papir. Zatim uklonimo predložak, pa ustavimo na mekši podložak i počinjemo utiskivati olovkama. Različit promjer kuglica i različit intenzitet pritiska tijekom utiskivanja omogućit će postizanje lijepog volumena i nijansi sive i bijele boje. Gotov rad stavljamo na tamni papir i uokviravamo.